Evo, sve vas pozdravljam, hvala da ste došli na ovako kratko vrijeme na našu preskonferenciju. Jako smo sretni da je Visoki upravni sud prihvatio prijedlog Udruge U ime obitelji, HUR-a i građanske inicijative Djeca su budućnost, da zaustavi, odnosno obustavi primjenu mjere gradonačelnika Tomaševića, kojom on de facto ukida mjeru roditelj-odgojitelj za preko 5800 obitelji koje koriste, koje se brinu o više od 20.000 djece i više od 6.000 djece vrtićke dobi. Visoki upravni sud pokazao je ozbiljnost u pristupu ovoj temi koju grad Zagreb, nažalost, nije pokazao. Rekao je da ove obitelji koje je grad Zagreb pozvao da uđu u mjeru roditelj-odgojitelj, od kojih je 50% u ovih 5 godina dobilo još barem jedno dijete, dakle, da te obitelji imaju pravo na sagledavanje zakonskih obaveza i poštivanje zakona. Ova mjera znači da će obitelji nastaviti dobivati svoje prihode na koje su računale sve dok Visoki upravni sud ne donese odluku o našem zahtjevu da se ocijeni je li odluka gradonačelnika Tomaševića o ukidanju mjere roditelj-odgojitelj u skladu sa zakonom. Ana Marija Bervić-Laco, prva skupina roditelja odgojitelja. Željeli bismo zahvaliti Visokom upravnom sudu što je na vrijeme reagirao, donio je privremenu mjeru takozvanu na osnovi prijedloga koji smo svi predali, kojim smo tražili da u slučaju do 1.5. ako ne donese svoju konačnu odluku o zakonitosti od izglasanog akta, da donese odluku o odgodi stupanja na snagu te odluke. Znači, s 1.5. neće nastati šteta za 5800 korisnika, ponavljamo, oko 20.000 djece, 6.000 djece vrtićke dobi. Tu je bitno spomenuti da je sud ozbiljno shvatio ovu situaciju u odnosu na grad Zagreb, odnosno aktualnu gradsku vlast, koja se nije pripremila čak ni onim dijelom što je obećavala, to su kompenzacijske mjere. Znamo da nisu učinili ništa, nisu uložili niti jednu kunu i na osnovi toga je zanimljivo spomenuti neočekivano izjašnjavanje ovoga koalicijskog partnera SDP-a, gospodina Gotovca, koji sada od grada za par dana na sjednici skupštine traži izvješće o kompenzacijskim mjerama. Znači, njih nema i on, grad, nije pripremio ništa što bi spriječilo štetu, definitivno štetu za obitelji korisnike mjere roditelja odgojitelja. Hvala lijepo.